Livno je grad u jugozapadnom dijelu Bosne i Hercegovine koji graniči s Republikom Hrvatskom. Općina ima oko 40 tisuća stanovnika i bogata je prirodnim resursima. Infrastrukturni uvjeti na cijelom području općine na zavidnoj su razini. Pored tri rijeke, Bistrice, Žabljaka i Sturbe, Livno ima jednu od najvećih akumulacija u Europi, Buško jezero, te time odlične uvjete za bavljenje gospodarskim, sportskim i turističkim ribolovom. Livno je vjetrovit kraj te ima veliki broj sunčanih sati. Zahvaljujući pogodnostima sunca, Livno ima i prvu solarnu elektranu. Korištenje biomase kao izvora energije nudi velike prednosti. Gradska toplana, putem koje je Livno toplificirano, toplinsku energiju dobiva upravo iz biomase. Toplana djeluje po modelu privatno-javno partnerstvo. Na području Livenske općine su gospodarske zone Jug, Rasadnik, Begovača i Brda. Gospodarska zona Jug smještena je u središtu grada i proizvodno je uslužnog karaktera. Zona Rasadnik smještena je uz rub urbanog dijela grada, te predviđena za uslužne i proizvodne djelatnosti. Zona Begovača od grada je udaljena 2 km, namijenjena je proizvodnim pogonima. Zona Brda od središta grada udaljena 10, a od magistralnog puta Livno-Split 5 km, predviđena je za proizvodne pogone. Cijena metra četvornog zemljišta koje se dodjeljuje za izgradnju objekata isključivo za proizvodnu djelatnost najniža je u široj regiji. Općina Livno kao jedinica lokalne samouprave na usluzi je svim svojim građanima i potencijalnim investitorima. Rokovi za ishođenje svih potrebnih dozvola su minimalni. Komunalna pristojba je besplatna za izgradnju objekata, ekonomskih dvorišta i drugih građevina koje služe za otvaranje proizvodnih pogona. Infrastrukturne projekte na seoskim područjima općina sufinancira u 50%-tnom iznosu. Prijevoj Vaganj na planini Kamešnici atraktivno je turističko odredište preko kojeg vodi cesta između Livna i Sinja, najkraća cestovna poveznica s Dalmacijom. Kupnjom zemljišta zainteresiranih investitora na tom području bit će omogućena izgradnja smještajnih kapaciteta za turiste, skijaše kao i druge posjetitelje tijekom čitave godine. Livno ima biološke potencijale za proizvodnju zdrave hrane. Općina putem mjerodavnih službi dodjeljuje u zakup raspoložive poljoprivredne površine. Tradicija proizvodnje mlijeka i mliječnih prerađevina traje stoljećima. Posebni klimatski uvjeti, prirodni pašnjaci i livade, raznolikost vegetacije i dugogodišnja tradicija uvjetovali su proizvodnju nadaleko poznatog livanjskog sira. U Livnu se proizvodi i visokokvalitetni pršut. Velika prednost livenskog kraja su ekološki uvjeti iznimno pogodni za proizvodnju meda, uzgoj voća te ljekovitog bilja. Za sve investicijske kredite u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji općina Livno subvencionira kamate, daje poticaje za podizanje novih višegodišnjih nasada te za proizvodnju jagodičastog i bobičastog voća. Livno je kulturno središte. Franjevački muzej i Galerija Gorica ima etnografsku, sakralnu, arheološku, numizmatičku i zbirku starog oružja. U galeriji je stalni postav najpoznatijeg livenskog slikara Gabriela Jurkića. Tijekom srpnja i kolovoza održava se manifestacija Livensko kulturno ljeto. Na visoravni kruzi u Livenskoj općini boravi krdo poluljivih konja, o kojima govore i svjetski mediji. Thank you.
Vama kao potencijalnim investitorima, općina Livno je u potpunosti na raspolaganju sa svim olakšicama za pokretanje poslovanja u Livnu. Želje i htjenja investitora su nam na prvom mjestu. Učinit ćemo sve kako bi olakšali put do zajedničkog uspjeha. Dobro nam došli.